Dok mi smo pokušavali zadnje dvije godine provesti sporazum iz Mostara, jedan se ticao grada Mostara, recimo da smo to uspjeli do kraja, a drugi izbornog zakona i provodili svih presuda kako Ustavnog suda, Bosna i Hercegovina, tako i presuda suda u Strasburu. Dvije godine pregovaramo zajedno s međunarodnim predstavnicima, nismo uspjeli, a želja je bila to primarno bošnjačkih stranaka za državni status quo, djelimično smo u tome uspjeli, ali u osnovi nisu jer su na površini izašli svi problemi koji imamo kada je u pitanju majorizacija malobrojnijeg naroda, biranje njegovih predstavnika kad su u pitanju izvršne i zakonodavne funkcije, sukladno Ustavu Bosne i Hercegovine. Ono što imamo danas na sceni, vi ste govorili, bar ono što ja znam, to je pitanje potencijalna namjera visokog predstavnika da nametne određene odluke, kao što je nedavno nametno odluku o finansiranju izbora, koji nisu izazvali glavnu pažnju. Ja sam uvjeren iz razgovora s njim da te odluke će ići u pravcu, da osiguramo prije svega jednu demokratsku atmosferu u fazi kampanje, a ono što je najvažnije je da se odmah izbora mogu provesti ti rezultati, kako je rekao predsjednik vlade, uspostaviti zakonodavna, potom odmah izvršna vlast, kako bi mi do kraja godine pružili šansu za kandidatski status Bosne i Hercegovine mogli ispuniti, jer ta vlast je jamstvo da ćemo završiti sve druge reformske aktivnosti koje smo preuzeli prema Europskoj uniji, a hrvatska strana i HDZ, ali i Hrvatski narodni sabor, žele kao prioritet imati na našem planu naš euroatlantski put, osmisliti na bilo koji način, tako da s te strane nadam se da ćemo ovih dana doživjeti kraj tog procesa i da ćemo krenuti u jednoj drugačijoj atmosferi realizirati našu izbornu kampanju na najvišim standardima. Rekao sam da ćemo puni doprinos da odmah nakon izbora uspostavimo izvršnu i zakonodavnu vlast na svim razinama, da izbjegnemo krizu koju imamo zadnje tri godine u funkcioniranju te iste vlasti, kako na razini Bosne i Hercegovine, županije u kojoj se nalazimo ovdje, entitetske vlade. Ja sam uvjeren, kažem još jednom, da mi možemo razumjeti da je ovo jedan minimalni pokušaj ispravljanja grešaka prema hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Reakcija o kojima govorite, ja sam već uvodno kazao da su poprilično razotkrivajuće, koliko je meni poznato i ovaj visoki predstavnik, dakle gospodin Kristijan Šmit je već do sada koristio bosanske ovlasti. Nedavno je to bilo prigodom odluke o financiranju izbora, jer ste i to nakon što je vijeće ministara donijelo odluku od čini mi se 9,5 milijuna, da je on to malo popravio na otprilike 12 milijuna, prema tome tad nisam vidio nikakvo sporenje korištenja bonskih ovlasti u smislu pravnog temelja. Dakle, što se tiče pravnog temelja, on je po mom dubokom uvjerenju nesporan. Što se tiče sadržaja njegovih odluka, taj sadržaj, postavljam, ne znam detaljno jedino on, jer je to u njegovoj domeni, ono što smo uspjeli vidjeti, vidimo da je riječ u jednom dobrom i konstruktivnom smjeru. Poanta Ustava Bosne i Hercegovine, kao što znamo, koji je nastao nakon, nažalost, velikosrpske agresije na Hrvatsku, pa onda potom i na Bosnu i Hercegovinu, ne zaboravimo sve zašto smo u ovoj situaciji u kojoj jesmo, gdje su Hrvati i Bošnjaci na referendumu u Bosni i Hercegovini glasali za samostalnu i neovisnu Bosnu i Hercegovinu, treba svi toga prisjetiti. Gdje je Vašingtonski sporazum okončao nesretni, nepotrebni i grozan, nažalost, sukob koji je postao među Hrvata i Bošnjaka, gdje je to bio temelj za suradnju i Hrvatskog vijeća obrane i armije Bosne i Hercegovine i potporu Hrvatske vojske u ključnim operacijama 1994. i 1995. godine za ostvarenje mira, pa u konačnici i za taj Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum koji je i temelj onoga što je danas Ustav Bosne i Hercegovine. A poanta tog Ustava je uključivost. Ako mislimo gledati na Bosnu i Hercegovinu u uključiv način, pa nije onda najprirodnije da i Hrvati, kao jedan od tri konstitutivna naroda, koji je i glasao za neovisnu Bosnu i Hercegovinu, borio se za njenu samostalnost, da budu omogućeni da participiraju institucijama vlasti. To je ono što je minimum minimuma o kojem govori većina političkih stranaka sa hrvatskim predznakom ovdje u Bosni i Hercegovini. To je kontinuirana, konzistentna pozicija hrvatske vlade i mi to govorimo vrlo jasno, da ne može biti jasnije godine. Svima, u svakom trenutku, sa najboljom namjerom. Zato mi se čini da su ove reakcije pretjerane, da treba smiriti loptu, da treba omogućiti da se izbori provedu na najbolji mogući način, a da okvir za te izbore bude takav da formiranje vlasti nakon izbora
i predstavničkih tijela i izvršnih institucija bude dobro i korisno za Bosnu i Hercegovinu i na nivou središnjih tijela vlasti i na nivou federacije, a posebno da bude ključna odskočna daska za brzo ispunjavanje kriterija za dobivanje statusa kandidata za članstvo u Europskoj uniji. Europska unija je budućnost Bosne i Hercegovine, a Hrvatska je ta koja želi uzeti Bosnu i Hercegovinu to drugo, što bi se reklo, i pomoći joj ide u tom smjeru. To je naša politika, to je smisao našeg angažmana, to je iskren, otvoren, susjedski, partnerski i prijateljski gest hrvatske vlade i on je stav i želimo na tome raditi. Uz uvažavanje sva tri konstitutivna naroda i svih drugih građana Bosne i Hercegovine koji žive ovdje. Zato sam i spomenuo na početku, trgovinska razmjena, drugi ulagač u Bosnu i Hercegovinu, prometna povezanost, energetska povezanost, trgovinska povezanost, turizam, što god želimo, nema tog dijela aktivnosti društvenih u kojima mi nismo upućeni jedni na druge i bit ćemo upućeni jedni na druge, zato i vodimo prijateljsku i otvorenu politiku.